Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Prvoga TV. 26. ožujka u Mostaru će se dogoditi još jedan Večernjakov pečat, društveni događaj godine. Tim povodom gosti u našem studiju su gospođa Valentina Rupčić, zamjenica glavnog i odgovornog urednika Večernjeg lista BiH. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam. I gospodin Jozo Pavković, direktor, glavni urednik Večernjeg lista BiH i direktor Večernjakova pečata. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Pavkoviću, možda na početku da se vratimo malo u prošlost. Kako je sve krenulo? Kako ste se upustili u pustolovinu, mogu slobodno reći to za to vrijeme, zvanu Večernjakov pečat? Pa evo, prije 14 godina sam smatrao da mediji nemaju pravo govoriti o društvu na negativan način, da i u ovoj državi koja se zove Bosna i Hercegovina ima jako puno pozitivnih ljudi i pozitivnih događaja o kojima se uglavnom šuti i koji nisu atraktivni za printane i za elektronske medije. I rekli smo idemo odabrati ljude koji su obilježili proteklu godinu. Zapravo mi već prve godine smo imali viziju Večernjakovog pečata kakav je on danas. On se u konačnici nešto bitno nije promijenio i ovi naši kandidati koji su danas jednako kao i prije 14 godina ilustriraju da i u ovoj državi Bosni i Hercegovini nije sve tako crno, da ima jako puno ljudi u koje nisu uprta svjetla reflektora. Nažalost, ona danas osvjetljavaju neke druge ljude sumnjivih kvaliteta, ponajčešće političare. I evo, kako ste rekli, to je jedan veliki društveni događaj i kao takav on bar jednu večer afirmira te pozitivne vrijednosti. Zapravo je godinama bio istican kao najveći društveni događaj na ovom području. Pa evo, već se ističe kao jedan od većih i društvenih događaja u regiji. Mi smo ponosni što je to tako. Njega velikim društvenim događajem čini i to što su tu večer u Mostaru zapravo krema društva iz sporta, politike, crkve, kulture i svih sfera života u dvorani Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače, ali jednako tako i na pozornici izvođači koji pjevaju, sviraju, su zapravo istinske zvijezde i u Bosni i Hercegovini i u regiji. Gospođo Rupčić, evo ove godine imamo 150 potencijalnih dobitnika Večernjakova pečata. Možda je našim gledateljima zanimljivo na koji način se radi odabir. Kako to da se odlučite za tih baš 150 osoba? Dajete li vašim čitateljima priliku da oni odaberu svoju osobu godine? Pa ovako, prije svega Večernjakov pečat u sebi, kao što je rekao naš glavni urednik, ima jednu dimenziju pozitivnosti. Uh-huh. Trudimo se kroz cijelu godinu i zamišljen je Večernjakov pečat odabir 150 kandidata da ga radimo cijele godine. Skupljamo mjesečno kandidate, uh-huh. Skupljamo kandidate po nekim događajima, skupljamo nakon kada se nešto dogodi, kada je ta osoba prepoznata u društvu bilo kakvim nekim afinitetima. Kandidati se cijele godine prikupljaju, tisuće bilo imena. Uh-huh. Mi smo radili na tome doslovno godinu dana i to mjesečnom prezentacijom. Svakog 21. u mjesecu prezentirali cijeloj redakciji taj mjesec što smo skupili. Nakon toga bi išao odabir od tih 1000 na nekih 500, pa smo onda na kraju zaokružili na 300 i od tih 300 pravili selekciju za ovih 150. Teško je i nama, ali se trudimo od boljih izabrati bolje, kao što bi se reklo. Znači, trudimo se od onih ljudi koji su najbolji istaknuti za one prave vrijednosti koje mi smo prepoznali i vidjeli. Naših urednika, novinara, prolaze se kolegi, prolazi se diskusija, rasprava o tim kandidatima, mm-hmm. Zašto, kako. U ovih opisima našim, koje mi predstavimo našim čitateljima, svim, odnosno cjelokupnoj javnosti, 150 kandidata, tu sadržan mali dio onoga što su ti ljudi postigli. Mi prezentiramo cijeli njihov životopis, prezentiramo njihova djela, njihovu ulogu u društvu i tako dalje. Tako da se kompletiramo i zadržimo na tih 150. Ali uvijek moramo izabrati najbolje od najboljih. Točno. Mi se trudimo da napravimo pravi izbor, prepoznamo prave vrijednosti, nadamo se da nismo pogriješili. Svih ovih godina valorizacija Večernjakovog pečata je pokazala da smo bili u pravu.
nadamo se da će i ove godine tako biti. Vidjet ćemo što će biti 26. ožujka. Gospodine Pavković, ovogodišnji pečat odvija se pod motom Pečat za Europu i u povodu 20. obljetnice potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Prošle godine ste Večernjakov pečat vezali uz početak Prvoga svjetskog rata, ako se ne varam. Da, samo bih htio još dodati ovo što je kolegica rekla, da smo mi računali da smo potrošili više od 1500 sati odabir ovih 1000 kandidata i usput rečeno, već idući tjedan mi imamo prezentaciju prvih 200 kandidata koji su obilježili 2015. godinu. Znači ono što će pečat 2016. godine promovirati, već naš koordinator ovog projekta prikupljanja kandidata, Željko Andrijanić, će idući petak za prva dva mjeseca nama prezentirati. Da, kako ste rekli, ove godine pečat je pod motom Pečat za Europu, zato što ćemo obilježiti dva velika događaja, to je 20 godina od Dejtona i Vašingtonskog sporazuma. I baš je zato Pečat za Europu, zato što se ne želimo okretati unatrag, ne želimo govoriti o prošlosti, ne želimo govoriti o tom što je Dejton nesavršen, niti o tom što je zaustavio rat i donio nesavršen mir, nego želimo se okrenuti budućnosti i pokazati i na Večernjakovom pečatu da se trebamo prije svega okrenuti toj budućnosti koja se zove Europa. Prošle godine smo obradili temu 100 godina početka Prvog svjetskog rata i mi smo na svoj način prezentirali, ako se sjećate, da smo prošle godine napravili jednu simboličnu pomirbu Gavrila Principa, koji je uža rodina od Gavrila Principa stvarnog i od Habsburga, Milan von Habsburg, koji su na pozornici se evo simbolično pomirili. Vjerojatno ćemo tako nešto i ove godine napraviti na Večernjakovom pečatu. Ja pretpostavljam da je to tajna, jer nas uvijek nečim iznenadite u samojnoj večeri Večernjakova pečata. Nema ni u kakvoj najavi. Pa nismo mi baš toliko organizirani. Tek smo počeli smišljati. Kažite mi, gospođo Rupčić, u kojim sve kategorijama ove će godine biti dodijeljen Večernjakov pečat, osim onog naravno glavnog za osobu godine? Prijašnjih godina smo imali, evo gospodin Pavković je rekao, i nekakav okret prema Europi, pa smo dodjeljivali nagrade i za osobu na području europskih integracija, zatim naše gore list i slično. Što ćemo ove godine? Naše nagrade nisu ovise i od našeg mota i ovise od ovaj. Nisu ujednačene u svake godine iste, niti radimo po istom obrascu. To govori i ove godine. Prepoznali smo događaje koje je bio i ljude koji su iz heroje poplava, na primjer. Imaćemo, ja bi molila Jozu da mi pomogne ako nešto izostavim, znači imaćemo humanistu godine, imaćemo ponos Bosne i Hercegovine, imaćemo gospodarstvenika godine, naše gore list, imaćemo evropskog lidera, imaćemo sportaša godine, kulturni događaj godine. Za religiju. Da, za religiju i priznanje imat ćemo... To je to. Mislim da smo otprilike rekli, to su kategorije koje... Da. I zanimljivo je spomenuti, u ovim kategorijama pobjednike bira Večernjakov ocjenjivački sud, je li tako? A onu glavnu osobu biraju čitatelji Večernjeg lista. Ne. E, pa to da malo razjasnim. Ne, ja želim baš to pojasniti, zato što svake godine pokušavam naglasiti na svim medijima, ali evo, s obzirom da to govori na Prvoj TV, mislim da ću to konačno razjasniti. Prvi put. Da, osobu godine bira ocjenjivački sud. Dakle, mi dobijamo i kupone koji nama zapravo sugeriraju je li naš izbor dobar i ti kuponi, ti ljudi koji glasuju zapravo sudjeluju u nagradnoj igri. Ali Večernjakov ocjenjivački sud bira osobu godine iz puno razloga, zato što svi mediji u Bosni i Hercegovini imaju svoje medijske prostore. Dakle, s obzirom da u Bosni i Hercegovini postoje tri društva, tri medijska prostora, ne postoji ni jedan medij koji je prisutan čitavoj Bosni i Hercegovini. Kad bi birali Večernjakovi čitatelji, to bi vjerojatno uvijek bio netko iz jednog područja. Iz tih razloga mi smo odlučili da to bude ocjenjivački sud. Kažite mi, tko je pokrovitelj ovogodišnjeg pečata, tko je sve uključen u organizaciju? Ove godine je predsjedništvo Bosne i Hercegovine, sva tri člana predsjedništva, i kao što sam to gore rekao, kad su oni spomenuli da rijetko kad predsjedništvo u punom kapacitetu je pokrovitelj nekoj manifestacije, sam rekao, mi do sad to nismo ni tražili, jer u tom predsjedništvu do sad nije bio legitimni hrvatski član, pa prema tome nismo ni pomišljali tražiti
pokroviteljstvo od cijelog predsjedništva Bosne i Hercegovine. Jedne godine to bio predsjedavajući gospodin Radmanović zajedno sa predsjednikom Hrvatske države. Prošle godine je bio predsjednik Hrvatskog sabora i predsjedavajući vijeća ministara. Ove godine je to predsjedništvo uz naravno i naše druge medijske i druge pokrovitelje. I važno je kazati da uz bosansko-hercegovačku televiziju ove godine pečat prenosi i Hrvatska televizija izravno. Dolazi ekipa i sa televizije Slovenije, njihovo vodstvo. I ja vjerujem da će oni u snimci to prenositi. I nekoliko bosansko-hercegovačkih televizija također će, kao i prošle godine, kao što je OBN i druge televizije, to emitirati u snimci. Gosti Večernjakova pečata nemali broj puta bili su i lideri zemalja regije, ali i šire, značajne ličnosti iz područja vjere, kulture i ostalo. Možemo li neko posebno ime najaviti za ovu godinu ili će i to ostati iznenađenje? Možda baš s toga što dolazi televizija Slovenije, možemo li očekivati? Pa, bit će jako puno gostiju iz Evrope, svakako. I iz Italije, iz Hrvatske, iz Slovenije, to svakako. Evo, mi smo putili mnoge pozive i razgovarali od Mogherini do Josipa Leke, koji nam je već ovaj potvrdio ovoga svoj dolazak, do mnogih važnih ljudi na raznim, u raznim drugim sferama života, ne samo u politici, nego i u drugim sferama. Uistinu očekujemo da će to biti spektakl i po gostima koji će biti u dvorani Hercega Stjepana Kosača. A i po izvođačima. Naravno, i po izvođačima. Da kako, evo, vi ste danas u Večernjaku vidjeli naših 150 kandidata koje smo objavili. Mi još uvijek nećemo objaviti tko su, kao što ste i vi rekli u uvodu, da Večernjakov pečat u sebi sadrži tu jednu dozu taj tajnovitosti, ne zna se ko će pobijediti. Pa čak i ne zna se ko će nastupiti. Ono što jamčimo, nastupit će svjetske zvijezde, jamčimo da će dvorana Hercega Stjepana Kosiće, da će u dvorani biti krema društva, regije i da će to svakako biti društveni događaj o kojem će se još danima nakon pečata pričati. Pečat se zapravo ne odvija samo taj jedan dan. Gospođo Rupčić, i ove godine imamo neke propratne sadržaje. O čemu se radi? Točno. Pa ja bih rekla da se pečat događa cijelu godinu. Kao što sam rekla da pripremamo kandidate, tako radimo i o susret pečatu razne manifestacije, odnosno naše organiziramo od rasprava, okruglih stolova do našeg prisutnosti, evo kroz medije. Imamo emisije u kojima govorimo o kandidatima, govorimo o događajima, pripremamo na taj način javnost, kako bih rekla, na ono što će prezentirati Večernjakov pečat. Na sam dan Večernjakov pečata planirali smo održavanje jednog okruglog stola koji bi se zvao Dayton plus 20. Ovo upravo što je Jozo rekao na početku, želimo organizirati okrugli stol sa pogledom, znači, na budućnost. Želimo okupiti goste, oni će također biti iz regije, iz Bosne i Hercegovine, koji bi na svoj vrstan način iz pogleda ovih iskustava koja su do sad bila 20 godina, koja bi nam mogla pomoći u iskoraku, odnosno da uđemo u okrilje evropske obitelji. Pored toga planiramo još niz nekakvih sadržaja, manifestacija poput emisije na kojoj će biti prezentirati kandidati za Večernjakov pečat na bosko-hercegovačkoj televiziji, na kojoj ćemo govoriti o kategorijama, kandidatima, imenima, događajima koji su obilježili godinu da bi se svi mi, odnosno svi naši čitatelji i cijela javnost upoznala. Evo, to su neki... Koliko zanimanje za pečat vlada među uvjetno rečeno običnim ljudima, budući da je, ako se ne varam, gospodine Pavkoviću, svake godine jagma za onim pozivnicama. Kako se može uopće ući biti dijelom te svečanosti 26. ožujka? Pa to nam je isto najteži dio ovog našeg projekta. Da dvorana Hercega Stjepana Kosača prima 10.000 ljudi, to bi nam tek nekako moglo ovoga... Tek tada bi mogli ući oni koji žele. Mi šaljamo pozivnice. Dakle, evo, upravo su ove prve pozivnice koje su otiskane. I nitko ne može bez pozivnice doći. Dakle, većina ljudi kojima smo mi uputili pozivnicu su zapravo ono o čemu smo govorili. To su ljudi koji se nalaze na nekim funkcijama, to su nominirani ili to su prijatelji Večernjakovog pečata. Nažalost, nas zovu mnogi građani. Mi imamo ograničen broj mjesta, uvažimo svakako njih 50-ak ovoga, njima damo te ulaznice, ali to je na toj razini. Nažalost, u dvorani Hercega Stjepana Kosača može stati oko 1000 ljudi,
negdje oko 700 sjedećih mjesta, a nama je na pozornici i ove godine će biti 100 izvođača. Sad zamislite, i oni imaju svoje obitelji, kad bi samo dali njima pozornice, to je već puna dvorana. Gospođo Rupči, što se same večeri Večernjakova pečata tiče, možemo li još nešto spomenuti? Tko je zadužen ove godine za scenografiju, za ukupan vizualni izgled pečata? Rekli smo BHT i HRT će to izravno prenositi. Ja moram kazati i naš prvi TV, dakle prva internetska televizija na hrvatskom jeziku u BiH. Tko je sve još uključen u projekt? Ove godine ćemo imati i tu mala iznenađenja. Imaćemo malo drugačiju scenu, odnosno i tu bi htjeli zadržati taj efekt iznenađenja, ali bit će promjena i u sceni i u samom načinu, znači kako smo to ove godine zamislili. Ove godine, od godine izgled scene radimo uz pomoć Bosansko-hercegovačke televizije. Isto tako i vizualni identitet pečata koji ćemo isto ove godine pokušati izmijeniti. Odnosno radimo na tome da on dobije jedan, da dobije jedan potpuno drugi oblik. Kao što ste vidjeli ovih godina, mi smo trudili se iz godine u godinu da nagrada Večernjakovog pečata, odnosno sam vizualni identitet nagrade koju dobivaju dobitnici, bude drugačija. To ćemo zadržati ove godine, pa ja se nadam da svi mi zajedno ćemo biti ugodno iznenađeni onim što će prezentirati ove godine Večernjakov pečat. Znamo li autora te skulpture? Znamo, zove Senad, on je scenograf na Bosanskoj televiziji, ali kad Valentina govori o iznenađenjima, dakle, Valentina je predsjednica uprave javnog servisa televizije Bosne i Hercegovine, koja će ove godine prvi put u Mostaru snimati novom tehnologijom, novom digitalnom tehnologijom, tako da će pečat ove godine i gledatelji u svoje televizije vidjeti u znatno boljoj slici. Da. I zapravo opravdati ovo pečat za Europu, znači u tom tehnološkom smislu. Iskorak ćemo ove godine, mislim, pokazati u svakom smislu na pečetu. O pečatu, o kandidatima za Večernjakov pečat mogli bismo pričati nadugo i naširoko. Evo, postoji li još nešto što biste htjeli istaknuti, pozvati vaše čitatelje možda da pomno prate, da se uključe, da daju svoje mišljenje o kandidatima koji su ove godine u trci za pečat? Evo, uglavnom, vaši gledatelji su i naši čitatelji. Ja se bar nadam i oni su vidjeli danas u našim novinama 150 kandidata. Nadam se da nam puno ne zamjeraju. Mi smo zaista učinili sve da izaberemo najbolje ili smo mi mislili da su to najbolji jer nema jasnog kriterija. Naravno da se mnogo toga određuje i na temelju dojma. Moramo priznati i da moramo uvažiti evo Bosna i Hercegovina i da moramo zastupiti i regiju i razne profesije i nacije i tako dalje i tako dalje. U svakom slučaju nadam se da će ovo svi shvatiti kao jedan pozitivan projekt jednog pogleda na bolju Bosnu i Hercegovinu, na jedno bolje društvo, a istodobno sigurno ćemo mi pokazati da ovo nije jednaka Saba balkanska, kroz ovaj naš projekt, osobito kroz završnu večer, već da ovo zapravo jedan dio Europe i da smo mi jedan evropski narod koji može napraviti jednu takvu manifestaciju kojom bi se ponosile i daleko veće države nego što je Bosna i Hercegovina. Ja bih rekla, evo Večernjakovim pečatom ulazimo u jedno lijepo razdoblje u gradu na Neretvi. Nakon njega slijedi sajam gospodarstva, Međunarodni sajam gospodarstva Mostar 2015. pa Mostarsko proljeće, Dani Matice. Dakle, Večernjakov pečat je uvertira u sve to lijepo što ovaj grad može ponuditi i Bosni i Hercegovini, regiji, ali i šire. Da, ja želim naglasiti da mi kao Večernji list smo pokrovitelj svih tih velikih manifestacija, uistinu velikih manifestacija, kao što sam rekao za Večernjakov pečat. Jednako tako želim naglasiti za Mostarsko proljeće. Mi uistinu možemo biti ponosni što u našem gradu imamo tako jednu veliku manifestaciju u kojoj bi se ponosio jedan Beč. Ali jednako tako ne smijemo zaboraviti ni naše melodije Mostara koje moramo jako podržati, ali jednako tako i naš gospodarski sajam. Jer takvi projekti kao što je sajam gospodarstva zapravo svugdje u svijetu gotovo propadaju. Ja mislim da je to najbolji sajam koji ima regija, ne sam i jedini koji se zapravo uspio održati i tim ljudima koji to rade zaista treba reći jedno veliko hvala, baš kao što je veliko hvala i ljudima koji rade Mostarsko proljeće. Ja znam koji ulažu u trud i koliko nemaju podršku društvene zajednice. Jednako tako i melodije Mostara moramo sačuvati,
One su naš ponos i mi moramo se svi truditi da na pozornici našoj Mostarskoj uistinu nastupaju pjevači koji su s ovih područja i kojima će melodija Mostara omogućiti da sutra budu velike zvijezde. I koje će kao takve dospjeti da budu na Večernjakovom pečatu i da se čeka i zbog njih Večernjakov pečat. Evo, ja sam upravo to htjela reći. Zapravo sve je to nekako uvezano. Kroz Večernjak se i promoviraju ovi događaji. Na ovim događajima se promovira i Večernjak. Tako da je to jedna vrlo uspješna simbioza. Zato smo i opstali i zato su ove manifestacije opstali. I mi kao Večernjakov pečat, zato što smo partneri tim manifestacijama, ali i te manifestacije zato što im pokrovitelj Večernji list. Gospodine Pavkoviću, gospođo Rupčić, hvala vam što ste bili gosti Prvoga TV i mnogo sreće 26. ožujka. Pratit ćemo vas. Hvala vam što ste nas pozvali i drugi put na Prvom TV moćemo sigurno govoriti ponosno o Večernjakovom pečatu. Hvala još jedan put. Poštovani gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Prvoga TV. Gosti naše emisije bili su gospođa Valentina Rupčić, zamjenica glavnog i odgovornog urednika Večernjeg lista BiH i gospodin Jozo Pavković, direktor i glavni urednik Večernjeg lista BiH i direktor Večernjakova pečata 2015. godine. Dakle, pred nama je 26. ožujak, Večernjakov pečat koji će biti u znaku pečata za Europu. Srdačan pozdrav i svakom.